Glavni protagonist, James Sunderland, dolazi u Silent Hill u potrazi za navodno preminulom suprugom Mary, noseći pritom ogromno potisnutu krivnju zbog svoje stvarne uloge u njezinoj smrti. Međutim, Jamesovo putovanje nije solo iskustvo, ono je isprepleteno s pričama drugih likova, Angele Orozco i ključno za ovu psihoanalizu, Eddija Dombrovskog. Eddie Dombrovski na prvi pogled djeluje kao nesretan, prestrašen čudak, a možda tek neka usputna žrtva. No dubinska analiza i narativne funkcije otkrivaju da je Eddie jedan od najmračnijih i najvažnijih sporednih likova, čija priča služi kao brutalni kontrapunkt Jamesovom putu. Njegov karakter predstavlja zastrašujuću tranziciju od zlostavljane žrtve do nezasitnog ubojice, pri čemu mu sam Silent Hill pruža idealnu platformu da se prepusti svojoj najgoroj prirodi. Ova psihoanaliza detaljno analizira kako Eddie postaje weaponizer i zašto je njegovo nasilno prihvaćanje tame bilo neizbježan katalizator za Jamesovo konačno suočavanje s istinom. Eddieva priča u Silent Hillu započinje puno prije nego što ga James usretne. On je bio mladić pogođen teškom socijalnom stigmom i dugotrajnim zlostavljanjem zbog svoje težine. Posljedice toga bila je paranoja i izvitoperen pogled na svijet, gdje je svako zapažanje, pa i nejasni izraz lica, mogao postati okidač za njegov gnjev. Konačni događaji koji su Eddija doveli u magloviti obavijeni grad bili su brutalni. U naletu bijesa i nemoći Eddie uzvratio svojim nasilnicima, ustreljivši jednog od njih u nogu, što je indikativno za njegovu buduću okrutnost, ubio je i psa. Njegov dolazak u Silent Hill stoga nije bio potraga za iskupljenjem, već klasični bijeg od posljedica njegovih dijela i od moralne odgovornosti. Kada James prvi put susreće Eddie u apartmanima Woodside, Eddie je predstavljen kao uplašeni kukavica, uznemiren scenom ubojstva. U tom trenutku postoji narativni prozor u kojem igrač može čak osjetiti simpatiju prema njemu kao traumatiziranoj žrtvi. U jednoj od svojih ranih interakcija, Eddie zamalo da se povjeri Jamesu, prekidajući se usred rečenice James, you be careful too. Ovaj trenutak sugerira da je tračak mogućnosti za ispovjed, pokajanje ili otvoren razgovor postojao, međutim prevladalo je njegovo odbijanje suočavanja. Pod utjecajem Silent Hilla, Eddieva se psiha ne čisti, ona se radikalizira. Budući da je grad dizajniran da materializira unutarnje demone, za Eddija to znači transformaciju weaponizera, onoga koji koristi svoju prethodnu bol kao opravdanje za nanošenje boli drugima. Eddijev moralni pad progresivan i namjerno usmjeren da izazove gađenje kod igrača, čime se negira bilo kakva simpatija koja bi se inače mogla osjetiti prema zlostavljenoj osobi. Njegovo ubojstva postaju sve besmislenija, kulminirajući priznanjem da je ubio starca i psa koji mu nisu otvoreno prijetili. Starca je ubio jer je vjerovao da ga osuđuju zbog njegove težine, dok je ubojstvo psa bilo jednostavno čin nanošenja boli nečemu manjem i slabijem od njega. Ovakva dinamika služi kao upozorenje opasnosti neprocesuirane traume. Analiza pokazuje kako se akumulirani bijes zbog zlostavljanja pretvara u sadističko nasilje. Eddie utjelovljuje tragični ciklus gdje zlostavljana osoba postaje zlostavljač, pronalazeći utjehu i kontrolu jedino u činu uništenja, vjerujući da mrtvi ne mogu suditi. Umjesto da traži iskupljenje, Eddie se utapa u moći, svjesno prihvaćajući ulogu monstruma. Najsnažniji dokaz o moralnoj proždrljivosti Eddija Dombrovskog nalazi se u zagonetkama zatvora Toluka. Tijekom prolaska kroz tamnicu, James pronalazi 3 ploče koje se moraju postaviti na vješalu u dvorištu. Vješala, zajedno s pločama, predstavlja teme osude i nasilja. Te 3 ploče izravno koleriraju s moralnim prijestupima glavnih likova. Ploča proždrljive svinje eksplicitno povezuje Eddija s grijehom gluposti. Iako se referira na njegov fizički izgled, stvarna dubina simbola leži u njegovoj proždrljivosti i potpunoj odsutnosti suzdržanosti. On nije sposoban obuzati svoj bijes niti osjećaj povrijeđenosti i Silent Hill mu daje sva dopuštenja da proždire živote i dominaciju. Važan aspekt Eddieve priče jest način na koji Silent Hill reagira na njegovu psihu. Grad manifestira okruženje i monstrume koji predstavljaju unutarnje stanje posjetitelja. James vidi Piramid Heada koji simbolizira njegovu želju za kaznom. Angela vidi apstrakt Eddija, utjelovljenje seksualnog zlostavljanja koje je pretrpjela.
Međutim, Eddie ne vidi iste složene mučne manifestacije. On ih samo spominje weird looking monsters. To se objašnjava činjenicom da Eddie, za razliku od Jamesa i Angele, ne osjeća nikakvu krivnju ni samožaljenje zbog svojih postupaka. On se osjeća potpuno opravdanim. Budući da Eddie ne traži pokoru, već samo utjehu u nasilju i bijegu od osude, Silent Hill mu ne manifestira sadomazohističke egzekutore. Umjesto da bude pakao, Silent Hill postaje power fantasy, mjesto gdje Eddie napokon može biti najsitnija forma sebe. Psihopat koji se može prepustiti ubijanju bez pretvaranja da je dobar čovjek. Ovaj se mehanizam uvelike razlikuje od Jamesovog i Angelinog iskustva. Za njih je Silent Hill užas jer moraju prihvatiti istine o sebi koji ih muče. Za Eddie je to privremeni raj sve dok James ne dođe i prekine tu iluziju. Karakterna funkcija Eddie Dombrovskog unutar Silent Hill najučinkovitije je shvaćena u kontekstu njegove uloge narativnog zrcala za Jamesa Sunderlanda. Eddie personificira putanju bez kontrole i bez kajanja, sve što James pokušava poreći o sebi. Ključni trenutak u Eddievom luku događa se kada u potpunom rastrojstvu brani svoje postupke, tvrdeći da ubiti osobu nije neka velika stvar. Killing a person ain't no big deal. On vjeruje da su svi koji mu sude licemjerni, uključujući Jamesa. Time što se Eddie prepušta nasilju i nalazi zadovoljstvo u njemu, on postaje fizički dokaz Jamesu da je ubojstvo neizbrisiv i moralno razarajući čin. U kontekstu Silent Hilla, James mora ubiti Eddija kako bi se odvojio od te linije razmišljanja. Ako bi James dopustio Eddiju da nastavi s nekontroliranim, neopravdanim sadizmom, James bi se implicitno složio s time da je ubojstvo no big deal. Borba u hladnoj mestici, gdje je Eddie dehumaniziran i sveden na nehumanog neprijatelja, prisiljava Jamesa da preuzme ulogu egzekutora, time priznavajući vlastitu sposobnost za nasilje, ali s moralnom težinom koja nedostaje Eddiju. Najvažnija narativna funkcija Eddijeve smrti je njezina uloga katalizatora u Jamesovom buđenju. Eddie je pozvan u grad kako bi bio kažnjen za svoju nezasitnu svjetoljubivost, a njegova smrt služi kao šok terapija koju je Silent Hill priredio za Jamesa. Neposredno nakon što James ubije Eddija, čime je prekinuo njegovu fantaziju moći, Jamesov zid poricanja počinje pucati. Ubojstvo nekajenog ubojice gura Jamesa prema kritičnom samopreispitivanju. U tom trenutku James si postavlja ključno pitanje, prvu iskrenu sumnju svoju laž koju je održavao 3 godine. Jesi li siguran da je umrla prije 3 godine? Ovaj događaj izravno vodi Jamesa do vida u hotelu i konačnog prihvaćanja istine da je Mary umrla nedavno i da je on sam ubio. Eddie umire neiskupljen, žrtvujući se nesvjesno, ali esencijalno kako bi James mogao započeti svoj težak put prema suočavanju s vlastitom krivnjom. Eddie Dombrovski u Silent Hill 2 je remek dijelo moralno sive karakterizacije. Iako počinje kao dječak traumatiziran zlostavljanjem, njegov lik je namjerno konstruiran da ilustrira opasnost nekontroliranog bijesa i odbijanja odgovornosti. Njegov put od žrtve do proždrljive svinje, kako je kodiran u samoj igri, potvrđuje da je grad za njega bio platforma za ostvarenje nasilne fantazije moći. Eddijeva priča nudi jednu od najmračnijih perspektiva u Silent Hillu. Dok se James, Angela i ostali bore sa svojim demonima tražeći neku vrstu iskupljenja ili barem mira, Eddie svoje demone s oduševljenjem prihvaća. On umire neiskupljen, ali njegova smrt ispunjava ključnu narativnu svrhu, služići kao Jamesovo mračno zrcalo. On prisiljava protagonista da prekine svoje poricanje, potičući ga na konačni put prema istini i prihvaćanju. Bez Eddijeve eskalacije i tragičnog klimaksa, James Sunderland možda nikad ne bi došao do pukotine u fasadi svoje laži, čime bi cjelokupna psihološka dubina Silent Hill 2 bila narušena. Eddie je u konačnici monstrum stvoren traumom i odlukom da se ta trauma širi dalje. On je upozorenje da nošena bol, kada se ne procesuira, uvijek prijeti da se transformira u razornu silu.